Znači svaki taj glavni glumac će dobiti oko 2 milijuna dolara za jednu epizodu serije. Bok svima, ja sam Svenki, a vi gledate Džumbus. Danas na Džumbusu radimo video o zanimljivoj seriji Friends, ili na hrvatski Prijatelji. Vjerujem da mnogi od vas su fanovi te serije, ako niste fanovi te serije nema veze jer ova serija je zaista zanimljiva i saznat ćete mnogo toga zanimljivog o seriji, ali i o glumcima koji se nalaze u njoj. Tako da prije nego što krenemo na ovaj video, vi nam bacite like na video, pretplatite se na Džumbus kanal za milijun pretplatnika. Također zamolio bih vas da čekirate i moj kanal te da se tamo također pretplatite, jer tamo također sam Kipedija Roka. A idemo sada u intro. Idemo prvo nešto malo ukratko čuti o toj seriji Friends, ili ti Prijatelji. Serija Prijatelji je američka televizijska humoristična serija koja se emitirala u razdoblju od 1994. godine do 2004. godine. Zatim je uslijedila velika pauza. Glumačka postava, koja je u to doba bila na vrhuncu popularnosti zbog serije, je krenula svojim putem, no sudbina ih je opet spojila, i to nakon 17 godina. Zapravo ćemo u ovom videu vidjeti što su ti glumci radili u toj pauzi od 17 godina, što se sve dogodilo u njihovom životu i kako izgledaju prije i sada, pa bacimo se na posao. Kao što mnoge zvijezde zauvijek žele ostati mlade i lijepe i onda se malo opuste u plastične operacije, upravo tako je napravila i glumica serije Friends, Courtney Cox. Cox i danas izgleda vrlo zgodno i mladoliko, ali navodno je imala puno različitih plastičnih operacija, a mnogi tvrde da je čak postala i ovisna o njima, no Cox je shvatila da je pretjerala, tako da je za jedan intervju rekla kako je svjesna svega što je napravila. Kaže kako je uvijek htjela ostati mlada i da nije htjela gledati sebe kako stari, no na kraju je zaključila da zapravo sa svim tim plastičnim operacijama je pogoršala svoj fizički izgled. To i inače tako bude s tim plastičnim operacijama, to inače zvijezde full radi i onda zapravo možda shvate da su pretjerale kada vide da im se to sve počinje raspadat, otapat ili otpadat, ne do bog, ali se i to događalo. Matt LeBlanc je doista ostario i to se vidi po njemu, ali dalje publika smatra da je on dosta privlačan muškarac, znači onako stariji, privlačan, zrel muškarac. Idemo nešto više čuti o njemu. Matt je za jedan intervju rekao kako veliki uspjeh šova je doveo mu velike probleme u privatnom životu. Naime, za vrijeme snimanja serije Friends, njegovoj čerci Marini je dijagnosticirana rijetka bolest pod nazivom kortikalna displazija. Producenti su od Matta očekivali puno na setu i to vrijeme mu je bilo užasno stresno, te zbog svega toga nije mogao provoditi vrijeme sa svojom obitelji. Čak je i rekao da je skoro imao živčani slom, no Matt je odlučio ostaviti se svoje uloge Joe'a i uzeti pauzu od godinu dana kako bi mogao provoditi vrijeme sa svojom bolesnom kćerkom. Rekao je kako mu je to najbolja odluka u životu, te da je danas Marina zdrava i normalna tineđerica. David Schwimmer i danas izgleda dosta mladoliko, makar su mu se dogodile velike promjene u životu, a idemo vidjeti kakve su to promjene. David je jednom prilikom rekao kako je to kada naglo postaneš slavan i uspješan vrlo loše za jednu mladu osobu kao što je bio on. David je zbog svoje popularnosti uprskao mnoge odnose sa prijateljima i obitelji. Rekao je kako se nije baš znao nositi sa slavom. Priznao je kako su mu trebale godine i godine da se nauči nositi sa slavom i popularnošću kako bi ponovo izgradio izgubljene veze. No i dalje Davidu baš ne odgovara biti pred kamerama zbog popularnosti, tako da sada pažnju posvećuje vještinama iza kamere. Bez obzira to što mu ne odgovara ta popularnost i sve, David je ipak pristao snimati novu sezonu Friendsa. Uglavnom saznat ćete na kraju ovog videa zašto je pristao to snimati. Mislim, ko ne bi. Lisa Kudrow ima trenutno 57 godina i odlučno izgleda. Tvrdi kako nije bila podložna plastičnim operacijama, barem ona tako kaže. Lisa je u braku od 1995. godine, još od snimanja prvih sezona serije. Zanimljivo je kako je Lisa prije 4 sezone serije ostala trudna. Redatelji su iskoristili njenu trudnoću i ubacili u njen scenarij njenog lika. Lisa je zamalo otišla iz serije 1997. godine jer je glumila tupastu curu, te je rekla kako se zbog toga osjećala jako loše jer u pravom životu nije takva. No ipak Lisa je ostala u seriji i također vratila se i u novu sezonu serije nakon 17 godina. Lisa je imala nakon serije odlične uloge u raznim filmovima, te joj je karijera procvala. A sada dolazimo zapravo do najpoznatije glumice koja je briljirala nakon te serije i vrlo zanimljiva i zgodna i sve, a to je Jennifer Aniston. Znači ona ima 2 propala braka iza sebe, ali zato ona i njena karijera definitivno nisu propali. Prvi brak s Brad Pittom mnogi smatraju marketinškim trikom. Istina je da oboje glumaca su dobili veliku popularnost na temelju njihovog braka, no oni i dalje tvrde kako se taj brak dogodio iz ljubavi. Brak je završio jer je Brad Pitt prevario Jennifer s Angelinom Jolie i upravo iz toga razloga se Jennifer i Angelina baš i ne vole. Postoje čak i priče da su Jennifer i Brad namjerno spojeni od strane njihovog menadžera zbog poslovnih planova koji su se na kraju i ostvarili. Drugi brak s glumcem
glumcem Justinom nije bio toliko popularan kao prvi, a mnogi tvrde da zapravo nije ni postojao, već da je sve to zapravo bila laž. Kada su 2017. godine ovo dvoje glumaca se rastali, novinari su počeli njuškati o istinitosti njihovog braka. Navodno uopće ne postoje dokumenti koji bi dokazivali taj brak. Jennifer i dalje tvrdi kako je brak postojao i kako je on sklopljen također iz ljubavi. Bez obzira na njene privatne probleme i probleme u ljubavnom životu, Jennifer je jedna od omiljenijih glumaca u Hollywoodu. Znači stvarno je ljudi vole i žena ima 50, koliko? Jo ne znam koliko ima godina, uglavnom žena ima preko 50 godina. Žena je izgleda bomba. Žena nije ostarila, malo je dobila te borice, naravno vjerojatno neke plastične operacije i tako, ali bomba izgleda. Matthew Perry je zapravo bio najveći šok za fanove serije kada se pojavio u toj novoj sezoni, a i prije, ajdemo vidjeti zašto. Matthew Perry je imao velike probleme s drogom i alkoholom. Ti problemi su započeli već na zadnjim sezonama snimanja serije. Upravo zbog toga se na njemu vidjela najveća razlika u izgledu od prije i sad. Matthew je priznao prije snimanja nove sezone serije Friends kako se uopće ne sjeća nekih dijelova sa seta. I to sve zbog posljedica koje su na njega ostavile teške ovisnosti o drogama, tabletama protiv bolova i alkoholu. Naime, on je nekada bio ovisan o lijeku Vicodinu, a počeo ga je uzimati zbog nesreće na skuteru za vodu. Kasnije se to pretvorilo u ovisnost. Trenutno je zaručen s 22 godine mlađom Molly, koja mu je velika podrška u borbi protiv ovisnosti. Osim što će glumci opet dobiti na velikoj popularnosti, dobit će i bogami veliki džeparac. Znači svaki taj glavni glumac o kojima smo sada malo prije pričali će dobiti oko 2 milijuna dolara za jednu epizodu serije. Kad će nova sezona izaći još se točno ne zna jer trebalo je to već sve izaći, trebalo se sve izrealizirati, ali epidemiološke mjere, korona je malo zeznula stvar, tako da nekako sve to kasni, ali sve u svoje vrijeme, vjerujem da serija kad izaći da će izgrmiti, da će goriti, da će svi to htjeti ići pogledati. To je bilo to za ovaj video, vi nabacite like ako vam se svidi ovaj video, naravno pretplatite se na Jumbus kanal za milijun pretplatnika, čekirajte i moj kanal, imat ćete link dolje u opisu ovoga videa ili samo napišite Svenki u tražilicu i to je bilo to, vidimo se uskoro na Jumbusu. Ljudi bok! Ok, ovdje se pretplati na Jumbus, ovo je najbolji video za tebe, a ovo je najnoviji video za tebe.